moje, gdje vječno živimo i soba drag. Volimo te rodna grudo, kao što se voli dom, kao što se majka ljubi, što nosi nas u srcu zlom. U svečanom ruhu i vedrom raspoloženju, otvorena srca, Vinkovci i Vinkovčani i ovoga su rujna 20 dana živjeli u znaku izvornog narodnog stvaralaštva, privrednih dostignuća i planova, pjesme i igre. Posle bogate žetve i u očekivanju plodne jeseni, održane su ovdje 20 puta zaredom brojne priredbe tradicionalnih vinkovačkih jeseni. Ove godine, u znaku 40. godišnjice oslobođenja i 20. godišnjice prvog boravka druga Tita u ovom kraju. Otvoreni i zatvoreni scenski prostor, izložbene dvorane, radni kolektivi i domovi žitelja okolnih sela primili su i ugostili slikare, etnografe, književnike, znanstvene i turističke radnike i oko 2500 članova kulturno-umjetničkih društava iz svih republika i pokrajine Jugoslavije. Nakon 10-dnevnih uvodnih folklornih večeri, na kojima je nastupilo 30 kulturno-umjetničkih društava Vinkovačkog kraja, ovogodišnje jeseni svečano su otvorene scenskom izvedbom recitala i ovdje živi mir i sloboda. Spomen palima za slobodu, zapalit će sada istaknuta sportašica Vinkovčanka Brankica Batinić. Thank you.
U sklopu priredaba Vinkovačkih jeseni obnovljena su i sjećanja na slavne dane narodnooslobodilačke borbe i revolucije. Predstavljena je javnosti monografija 20 godina Vinkovačkih jeseni, otvorena je izložba slika Josipa Generalića, izložbe etnografije, lovne privrede, suvenira, umjetničke fotografije i dostignuća i mogućnosti male privrede. U povodu 50 godina jugoslavenskog stripa u Vinkovcima se okupilo nekoliko stotina autora i izdavača stripa iz cijele zemlje na drugi salon jugoslavenskog stripa. U najvećem evropskom voćnjaku Borincima na svečan način započela je ovogodišnja berba jabuka, a vedro i veselo bilo je sve do jutarnjih sati na šokačkim divanima, na modnim revijama, književnim večerima i na drugim priredbama. Središnji događaj Vinkovačkih jeseni bila i ove godine Republička smotra folklora. Ulice i trgovi grada na Bosutu ponovo su oživjeli veselom pjesmom i zvukom tamburica, ljepotom svatovskih zaprega i starinskih nošnji. Ja sam bio na izborima,
sa živom vjerom i nadom. Raskošno bogatstvo izvornog narodnog stvaralaštva Slavonije i Baranje i naroda i narodnosti i svih krajeva Jugoslavije prikazalo je na ovogodišnjoj republičkoj smotri folklora pred više od 50.000 građana, 2.500 izvođača, članova 70-ak kulturno-umjetničkih društava. A zajednička poruka svih koji su sudjelovali na ovoj velikoj priredbi bila je doviđenja na Vinkovačkim jesenima 1986. godine. Kako jesen može biti